U najvećem riječkom potrošačkom centru, kao inače subotom, gužva. Tu gužvu pokušali su iskoristiti i članovi društva za zaštitu potrošača, čiji se štand smjestio među brojnim blagajnama, a cilj je bio promovirati prava potrošača u sklopu kampanje Europske komisije. Glavni cilj ove kampanje je baš to da malo probudimo naše potrošače, da ih se potakne, da potraže savjet i da im se podigne ta razina svijesti vezana za njihova prava kao potrošačima, i tako da jednostavno uspiju lakše i jednostavnije ostvariti svoja prava. Kada su ta prava u pitanju, Riječani, sudeći po današnjim iskustvima, imaju iste probleme kao i drugi u Hrvatskoj. Najviše se na štandu danas razgovaralo o kupnji preko interneta, potrošačkom kreditiranju, a daleko najviše primjedbi je bilo na teleoperatere. Zašto? Da li je to razlog? Zato jer su telekomunikacije toliko rasprostranjene, svi imamo mobitel 2 od malog djeteta do bakice, ili je to uistinu tako veliki problem, još ne znamo, međutim evo, potrošači su najviše ogorčeni na sklapanje ugovora putem telefona. A kako je ponovljeno na štandu više puta danas, takvi se ugovori mogu raskinuti bez većih problema. Bitno je samo reagirati brzo, a upravo to hrvatske potrošače razlikuje od europskih: brzina reakcije i informiranost. Zakonodavstvo je uistinu dobro, naš zakon o zaštiti potrošača je u potpunosti implementiran sa svim direktivama Europske unije, međutim veliki problem je u našim glavama i razmišljanjima i općenito odnosu samih trgovca prema potrošačima, a i samih nas potrošača. Znači, trebamo biti aktivniji, ne smije nas biti sram pitati i tražiti da naša prava budu ostvarena. Svi oni potrošači čija prava nisu ostvarena, sve informacije mogu dobiti na infotelefonu, čiji je broj 072 414 414.